Povodom Dana škole Osnovna glazbena škola Zaprešić priredila je svečani koncert koji je okupio učenike svih uzrasta, profesore i ljubitelje glazbe. Evo, naši učenici su vrijedno radili tijekom cijele školske godine. Povodom Dana škole danas smo organizirali jedan svečani koncert kojim ćemo onda obilježiti drugu godinu postojanja glazbene škole u Zaprešiću, iako glazba u Zaprešiću živi puno duže. Pa glazbena škola u Zaprešiću prije 2 godine se odvojila od područne škole, odnosno glazbene škole Zlatka Balokovića, postala je samostalna. Trenutno preko 200 učenika, blizu 250 učenika koji polaze. Imamo također predškolski program, glazbeni vrtić, naravno dobru zastupljenost instrumenata od puhača, udaraljki, naravno tu su i gitare, klaviri, sve skupine imamo zastupljeno. U našoj glazbenoj školi zastupljeni su svi puhački instrumenti. Trenutno su otvorene prijave za upis u 1. razred osnovne glazbene škole. Ostalo je još nešto mjesta na puhačkim instrumentima, tako da prijavite nam se, dođite i učite puhački instrument. Osim što se u glazbenoj školi uči i puhački instrumenti i ostali instrumenti, imamo i puhački orkestar koji djeluje na razini škole i to je jedno jako veliko veselje djeci i još jedan vid bavljenja glazbe kroz puhačke instrumente i udaraljke. To je ono što je roditeljima bitno i što u biti ih najviše zanima po iskustvu. Znači, kada dijete ima ujutro nastavu, glazbena je poslijepodne. Kada ima poslijepodne nastavu u školi, onda je glazbena škola ujutro. Uglavnom usklađujemo nastavu tako da djeca stignu i u jednu i u drugu školu i da mogu obavljati sve svoje obaveze.